situaciju sinoć u sabornici i ovu glazbenu podlogu, na koji način u stvari ste pružili potporu kolegi Grmoji? Znači, kolega Grmoja je došao u sabornicu da bi održao slobodni govor, odnosno da bi održao govor u ime kluba Mosta, i onda je prilikom replike na uvodno izlaganje predsjednice povjerenstva dobio od kolege Totgergelija iz HDZ-a drugu repliku u vidu povrede poslovnika, i kolega Grmoja je, da bi obranio čast Bože Petrova, odgovorio gospodinu Totgergeliju i tako je dobio opomenu koju je, iako je tek počela rasprava, potpredsjednik Sanader izbrojao kao četvrtu i oduzeo mu je riječ do kraja rasprave, do kraja dana, tako da on više nije mogao održati slobodni govor, odnosno govor u ime kluba. I onda je kolega Grmoja nezadovoljan takvim tumačenjem poslovnika, ako čega sa Odborom za Ustav, Poslovnik i politički sustav već više mjeseci traje rasprava da se taj članak potpuno krivo primjenjuje i da nakon što počne točka idu opomenu od nula i da se može ponovo dobiti tri povrede poslovnika do oduzimanja riječi, je rekao da će on u znak prosvjeda neće napustiti sjednicu i da će izaći za govornicu i govoriti i da je spreman snositi za to sankcije. I nakon određenog vremena predsjedatelj gospodin Sanader mu je odredio mjeru udaljenja iz dvorane, on se nije htio maknuti, pa je on odredio stanku da bi došla saborska straža, i onda je nakon nekoliko minuta počela već viđena situacija kada saborska straža primjenjuje umjerenu količinu sile kako bi izbacila, iznijela, odvela, privolila ili prisilila zastupnika, u ovom slučaju kolegu Grmoju, da izađe iz dvorane, a kolega Grmoja je na početku pružio simbolični i pasivni otpor saborskoj straži do jednog trenutka kada je uz rečenicu koju sam ja čuo "pusti mi nogu" dao signal straži da će sam izaći iz dvorane, i onda je sam izašao iz dvorane, nakon čega se nakon određenog vremena sjednica nastavila. Ja sam naravno znatiželjan kakav jesam snimao sve to, ali neću snimku objaviti zbog zaštite najprije državnih službenika koji imaju pravo na tu vrstu zaštite, jer su postupali po nalogu, i da nisu postupali po nalogu prekršili bi zakon, zbog želje kolege Grmoje da se to ne objavljuje. Ali to je utjecalo u određenom trenutku na promjenu atmosfere u sabornici kada smo kolegica Ahmetović, Radolović i ja ocijenili da više nema nikakvog smisla se praviti da je sve normalno. S jedne strane se izvješće važne antikorupcijske institucije stavlja u 10 sati na večer, i to za 2019. godinu. Dakle, 2019. godina, ako se sjećate, izgorila je crkva Notre Dame u Parizu, ako se neko još toga sjeća. Predsjednik Europske komisije bio je Jean-Claude Juncker, onaj koji inače tapšao AP-a po guzici, tako da i to možemo, o tome se trebalo jučer razgovarati. Zbog toga sam odlučio da ću svoju raspravu u ime kluba koju sam imao odraditi na način da objasnim zbog čega i zašto ću šutiti, i da umjesto mene bude pjesma Jure Stublića "Chicago". A zašto pjesma Jure Stublića "Chicago"? Između ostalog i zbog toga što je vezana uz temu, jer je Jura Stublić imao neke primjedbe na imovinske kartice gangstera iz Chicaga, pa sam mislio da to u skladu sa temom i da mi se ne može oduzeti riječ zbog toga što se ne držim teme. Nakon toga su došle na moj poziv kolegica Ahmetović i kolegica Radolović pored mene da i meni pruže potporu i utjehu u tom trenutku, a predsjedatelj Sanader je potpuno krivo ocijenio da me ometaju. I izrekao im opomene po stavku koji se tiče ometanja. Ja sam njega nekoliko puta upozorio da oni mene ne ometaju i da nema smisla da im daje opomene, ali on je valjda bolje od mene zna moje misli i tok mojih misli, i ocijenio da one mene ometaju, i onda je dao mjeru udaljenja iz dvorane. Ja sam na to ću se žaliti Odboru za Ustav, one će se žaliti Odboru za Ustav, a između ostalog sjetit ću se situacije kada je gospođa Marijana Puljak u slobodnom govoru govorila, a pored nje je bilo nekoliko kolegica zastupnica koje ne samo da su stajale, nego su još i nosile transparente, i one nisu dobile opomenu za to što je ometaju. I to je to. Nadam se da će ovo biti dobar povod da Odbor za Ustav riješi
to pitanje broja opomena, a i da utvrdimo je li ometanje kada netko stoji pored zastupnika i da pružamo moralnu svu drugu potporu u iznošenju stajališta u ime klubova. To je za uvod, pa sad vi pitajte. Gospodin Zekanović je optužio gospodina Grmoju da je sinoć uništavao saborsku imovinu, da se primio za saborsku govornicu, vukao je imovica. Je li to točno? Što je li točno da ga je Zekanović optužio? Da je Grmoja uništavao govornicu. Nije. Pa ne vidim da je, vidim da je govornica još gore, da se za njoj, da se za njoj, njom stoje zastupnici. Prema tome, kolega Zekanović ima svoj stil i to je u njegovom stilu, ali ovog puta je to malo hiperbolizirao ulogu govornice u spašavanju vojnika. Dobro, ako nemoće, možeš kratko pitanje PPD i HERA, ste pratili ovaj... Nisam. To, za to će odgovoriti kolege koji malo bliže prate ekonomiju.